HRT Radio Pula. Slušate podcast. Razvojni kod Tatjane Kaštelani. Dobro mi došle, poštovane slušateljice i slušatelji. Evo nas u još jednoj emisiji, govorimo o razvoju. Izuzetna mi je čast, moji su gosti, gospođa Mirej Barbić iz Gradskog društva Crvenog križa Pula. Dobro mi je došli, odnosno dobrodošla Mirej. Hvala vam na gostoprimstvu. I Sven Maričić, Pulsko sveučilište. Dobro nam došao, Svene. Dobar dan, pozdrav svima. Kako ste mi, dragi gosti? Pa lijepo i ugodno ovdje kod vas, kao i uvijek. To je jako važno. Govorit ćemo o važnim temama. Asocijacija su, evo, čim spomenem Crveni križ i naše Pulsko sveučilište, kad ih spojimo zajedno, to je zlato, a kad još ispunjavaju želje, onda je to zlatna ribica. Pa tko ne bi volio imati zlatnu ribicu, onako uvijek u sebe, daj mi pomozi. E, ovo su naše zlatne ribice, zašto? Zato što je već krenuo projekt, i to ako se ne varam u prosincu, stipendiranja naših srednjoškolaca kojima dajemo izuzetno odskučnu dasku za fakultet, znači za sveučilište. Ali da ja previše ne kompliciram, kao i obično, i ne duljim, riječ Svenu. Oh, hvala. Kakav sjajan uvod. Mislim sam da će biti riječi i o zlatnim čokoladama, jer mene kad se spoji i čokolada i sve ostalo, nekako asocira najviše na to. A kako je čokolada neki univerzalni alat koji većinu ljudi čini sretnima, tako smo nekako razmišljali da naša akcija Zlatna ribica, koju smo, evo, zahvaljujući sjajnom iskustvu suradnje sa Gradskim društvom Crvenog križa ovdje u Puli i naravno sa našom Jasnom, koju ovim putem pozdravljamo, i također našu Lorenu, koji su nam u organizacijskom odboru pored naše drage Mirej i mene, imamo nekoliko stvari koje smo, evo, već napravili. Bližimo se kraju našeg prvog dijela puta, znači naša akcija traje do 10. ožujka. I ono što nam je u cilju je to da pokažemo našim budućim studentima i studenticama da postoji neko u sustavu, odnosno sustavima, koji itekako se brine o njima i koji u principu daje jedno povjerenje bez obzira što se mi možda trenutno ne poznajemo. Neće mi zamjeriti Mirej što nisam dala prednost damama, ali evo, Mirej će se jako dobro nadovezati, jer Gradsko društvo Crvenog križa Pula nije to jedina aktivnost koju provodi. Naravno, uvijek informiramo o brojnim aktivnostima pomoći potrebitima, pa evo konkretno što se tiče zlatnih ribica. Pa hvala Tatjana, pozdravljam isto tako Jasnu i Lorenu koje danas ne mogu biti s nama jer su spriječene. Ono što bih rekla o radu Crvenog križa i onom što je Jasna više puta naglašavala u prethodnim istupanjima, da se možda nikad nismo usmjerili na tu generaciju, na tu dob, na tu djecu srednjoškolske dobi. Uvijek se prvenstvo davalo potrebitim starijim građanima, onima koji imaju slabije socijalne moći itd. I ovog puta se pojavila ideja, s obzirom da je naš dragi Sven osvojio medalju u Nürnbergu, što se malo, evo, nismo sad odmah to rekli, s obzirom da on dolazi sa sveučilišta, s obzirom da dolazi iz obrazovanja, upravo da se da priliku mladim ljudima koji će sutra biti naši studenti i budući akademski građani, da se ovog puta njima pomogne. Ovog puta nam se osim Svena i sveučilišta Jure Dobrile, priključili su nam se i Drage kolegice, evo Sven će iz Istarskog veleučilišta. Bravo, novi element u cijeloj akciji. Je, jako nam je drago, i s time smo na neki način zaokružili priču tih visokoškolskih ustanova. Mislimo da je to u principu jedna sinergija koja je, evo, od početka na neki način bila očekivana. Sa kolegama i kolegicama također iz Istarskog veleučilišta već smo i u kontaktima i dogovaramo. Prije samo kraja akcije još ćemo se podružiti s njima i uvjeren sam da je to jedna suradnja koja će u budućnosti također dati jako dobre rezultate. Ono što je naravno naša misija kao ljudi koji se društveno angažiraju mimo svoga posla, poput evo i Mireji i mene, ali i svih nas koji ovo slušamo, zato jer kad tad u životu ne gine vam učiniti neko dobro djelo,
A naravno da većina tih dobrih djela ne ostane nekažnjena, a onda imajući to u vidu i sve te međunarodne nagrade i priznanja koje smo sa našim studentima i studenticama osvojili, zahvaljujući našem znanju i odnosno njihovom znanju i rezultatima, motiviramo druge. Uh-huh. I to je najveća blagodat svega ovoga. Uh-huh. Kao što je Mirej malo prije isto tako naglasila, akcija je negdje pri kraju, imamo još vremena do 10. ožujka, ali već je dosta ljudi se u principu uključilo, dali su donacije, mi smo isto iz organizacijskog odbora dali donacije i ono što nas najviše veseli je to da ljudi ipak prepoznaju, ma kako uvijek pričali da nekako obrazovanje, znanost možda nije na nekoj prvoj stepenici koja bi trebala biti, ali gledajte, što ako su pokretne stepenice, kako onda vidjeti koja je prva stepenica? Jako lijepo rečeno. Mirej, pomoć isto tako, evo, posebna skupina, nisu to, dakle, osobe, u stvari sve, možda je zajednički nazivnik, teže socijalno stanje, pa i u ovoj populaciji. Tako je, naša ideja bila da se ovim prikupljanjem donacija omogući isplata nekoliko stipendija srednjoškolskim učenicima slabije imovinske moći. Normalno da ćemo tu kontaktirati stručne službe koje će nama i partnere i Centar za socijalnu skrb i pedagoge i ostali koji će nam pomoći da se odaberu pravi kandidati. Ne možemo u ovom trenutku reći koliko će to biti stipendija, jer to ovisi o tome koliko će se novaca prikupiti, ali ideja nam je bila da se to u okviri u 10 stipendija, odnosno 10 mjeseci godišnje bi djeca dobivala stipendiju koja će im pomoći već u ovoj srednjoškolskoj dobi kako bi oni mogli sebe bolje pripremiti za buduće studiranje. Zašto su tu uključeni naše visokoškolske ustanove? Upravo zbog toga što želimo da to budu njihovi budući studenti, a nažalost svjesni smo toga da nam velika većina ljudi visoko obrazovanih odlazi iz zemlje, pa eto, možda jedan način da ih jako dobar zadržimo, način. Da ih zadržimo ovdje. Jeste li razmišljali možda posjet srednjim školama kako bi ih u stvari upoznali sa svim time? Ili možda ste već i kontaktirali pa je pitanje? Mi smo dosta aktivni i po tom pitanju, naravno nevezano samo za ovu akciju, već i kroz neke druge projekte gdje uključujemo upravo učenike i strukovnih škola, i isto tako onih zvanja i znanja koje su deficitarni, ono što se popularno kaže. Tako da moram evo tu istaknuti jednu sretnu činjenicu da ravnatelji i ravnateljice tih školskih ustanova ovdje u Puli imaju puno sluha i taj sluh je rezultirao time da smo već nekoliko međunarodnih projekata od kojih su neki dobili i međunarodna priznanja, dobili smo također pohvalu i visoku ocjenu izvrstani agencije koja nas je pratila kao provedbenog tijela, ali isto tako i omogućili smo nekoliko desetaka učenika i učenica, s obzirom na riječ o srednjim školama, strukovnim, da na neki način steknu ta iskustva u području novih tehnologija, vide, osjeti jedan dio onog što se radi na sveučilištu. Evo, spomenuo bi kao jedan od projekata 3D for VR, gdje smo radili sa našom industrijskom obrtničkom školom, radili smo sa našom medicinskom školom, sa još nekoliko drugih škola smo radili. Oni su nam bili glavni partneri i postigli smo također to da je ta vidljivost u principu bila motivacija nekolicini naših budućih studenata koji su nam se onda javili, pitali kako se mogu upisati. Pa evo, kao što je Mireja isto spomenula, najvažnije je to da tu energiju koja se tiče saznavanja i tih spoznaja novih stvari, da pretočimo u nešto što onda daje korist cijelom društvu, jer mislim da i mi koji smo naravno u toj nekoj volonterskoj ulozi, to radimo baš kao i vi ovdje od 0 do 24 u principu. Jasno. A mnogi studenti koji, kažem, i rade, isto tako i studiraju, oni imaju još jednu veliku odgovornost, ali veliku motivaciju. Govorim to iz osobnog isto iskustva, ja sam isto radio i studirao i stvarno ti studenti i studentice zaslužuju na neki način još jednu dodatnu poticaj. A ovo mislim da je jedna od dobrih ideja, nikako nije zadnja, naravno,
čućemo i dalje i kad se budemo drugi puta družili, kad budemo donijeli rezultate, to je nešto po čemu želimo također doprinijeti tu transparentnost i koliko ljudi, broj ljudi i sve. Ono što se može dati, vjerujem da to će stvarno dignuti tu i napraviti jednu plimu koja onda diže sve barke, ne samo jahte. Zlatne ribice jako dobro plivaju. Ja vjerujem, Mirej, da već ima povratnih reakcija, odnosno već imate neka sredstva, naravno nećemo sad vjerojatno otkrivati, ali vi ćete reći, a ja pitam, ko pita ne skita. Dakle, ima li već uplaćenih sredstava? Ima uplaćenih sredstava i jako su se lijepo ljudi u prosincu, valjda je to mjesec darivanja, pa su onda malo šire ruke uključili nakon što smo mi imali prezentaciju i prigodno druženje prilikom otvaranja akcije. Akcija je dakle otvorena 10. prosinca, traje do 10. ožujka. Za sada, onako prema nekim našim procjenama, mislimo da barem za troje studenata imamo, ali se nadamo da će ih biti i više. Evo, možda kroz ovu emisiju da potaknemo ljude da doniraju. Stvarno jedna prekrasna ideja i motivacija. Ja bih se možda samo sekundu vratila u nešto kad je već s vama pričao o motivaciji mladih ljudi. Zašto je uopće došlo do te nagrade? Šta je to Sven zajedno sa svojim asistentom Ivanom Veljovićem osvojio u Nürnbergu i kako je to bila motivacija upravo da se ide u obrazovanje? Znači, on je na sajmu inovacija stvorio nešto novo. Ja bih voljela da se o tome nešto kaže, jer Apsolutno. Je to bila ideja osnovna i onda smo nekako mi na nekim zajedničkim sastanicama rekli, pa Zlatna ribica uvijek ostvaruje neke želje, ovoga puta neka to bude želja da se ljudi mogu obrazovati, usavršiti i sutra, danas sutra inovirati i stvarati nešto za širu zajednicu bolje i novije. Dakle, pa evo, Sven, malo sjeme je u stvari se počelo hvatati na dodjeli nagrade. Je, u stvari još i ranije, usudio bih se reći, kroz jedan međunarodni projekt koji smo ovdje realizirali kod nas na sveučilištu u Puli. Projekt se zove Bright, to je jedan divan projekt koji u stvari ima za cilj promicanje novih tehnologija tijekom pandemijskih vremena, ali isto tako mi smo organizirali prošlo ljeto jednu ljetnu školu međunarodnu koja je bila izvrsno posjećena. Tu smo zahvalni gradu Puli koji nam je omogućio i isto tako Istarskoj razvojnoj agenciji gdje smo bili jedan dio u njezinim prostorima, osim u sveučilištu. Također zahvalni smo i Općoj bolnici Pula koji su nas ugostili i mislim da smo nakon toga događaja, bilo je nekih 70 studenata i studentica iz 22-23 zemlje, dobili smo 70 brand ambasadora i ambasadorice. I to je nešto što je u principu, kao što u ekonomiji znamo da postoji različite vrste kapitala, usudio bih se reći da je ovo stvarno veliki i društveni i ljudski resurs, kapital, koji u principu, ako se održava, kao što svaki, naravno, vrt mora imati nekoga vrtlara koji to sve brine, u ovom slučaju evo, nas nekoliko smo se ulovili te zadaće ovdje, mislim da je to poticaj i drugima da nam se priključe, jer ovo je stvarno evo na neki način krenulo kao jedna evo sasvim ideja u području socijalnih inovacija s kojom smo mi onda u principu u stalnom kontaktu sa našim tu gradskim društvom Crvenog križa polako je razvijali, polako se kuhalo i na neki način nije to naravno nastalo sve preko noći. Evo, mi smo već pri kraju ove akcije, akcija traje 3 mjeseca, a protekli godinu dana smo imali, kažem, dosta tih interakcija i onda smo shvatili da postoji još, kako je Mirej malo prije rekla, prostora u tom jednom segmentu društva koji još nismo bili toliko zajednički pokrili i na neki način ta ideja je došla spontano i odlučili smo, ako možemo doprinijeti i na ovaj način razvoju zajednice u kojoj živimo u jednom, evo kažem, stvarno prekrasnom trenutku. Bio je prosinac, u prosincu su uvijek svi neumjereni u jelu i piću, pa smo ih pozvali da budu neumjereni i u dobrim dijelima. Dobar potez. Neumjerenosti, da, slažem se. I to je jednostavno evo, urodilo plodom da ćemo imati već nekoliko stipendista i stipendistkinja. Bravo. I to nas veseli jer oni će postati naši brand ambasadori i evo jedva čekamo vidjeti kraj akcije i stvarno evo veselimo se ako neko od vaših slušatelja, slušateljica se uključi. Sve informacije su na web stranicama Gradskog društva Crvenog križa
Ulan, tamo je i broj računa. Ima i broj računa, ima sve, nećemo sad čitati nikakve brojeve, mm-hmm. nismo vas pripremili. Mm-hmm. Matematika je lijepa stvar, ali siguran sam da niko od vas nema upaljen kalkulator da mu sad izdiktiram 16 IBAN brojeva. Mm-hmm. Dovoljno je na stranicama Crvenog križa potražiti zlatnu ribicu koja ima jednu jako lijepu animaciju napravljenu pomoću umjetne inteligencije. To nam je opet Sven malo podario svojih vještina. I na tim stranicama će se otvoriti žiro račun i sve druge informacije koje su potrebne nekome. Ukoliko, zahvaljujem, želi donirati određena sredstva. To je bilo prije pokretanja onog famoznog sada već chat GPT-a. Mi smo već u našem području istraživanja, vjerojatno vaši slušatelji i slušateljice koji prate znaju, imamo zapažen i laboratorijski rad i naše sveučilište otvara nove programe. U sklopu ove akcije ponosni smo, sretni i zadovoljni da se Istarsko veleučilište priključilo sa njihovim studentima, studenticama, sa njihovom upravom i mislim da ta jedna snaga zajedništva u principu je odgovor na sve ono što buduće moderno društvo traži i očekuje od nas. Ako želimo živjeti u tom budućem, modernom, odgovorno uređenom društvu, onda to sjeme, da se vratimo opet na onog vrtlara iz vrta, moramo posaditi upravo danas. Mm-hmm. Ali to je samo prvi korak. To je jako važno. Svaka vam čast. Tako je. Mi imamo planove što se tiče akcije da krećemo dalje. Mm-hmm. Da to bude dugogodišnja, višegodišnja akcija koja bi trebala u prosincu svake godine završavati jednim lijepim događajem. Mm-hmm. Nadamo se u Domu hrvatskih branitelja, gdje bi to bila jedna prezentacija i šta se postiglo i napraviti neki event kojim ćemo privući opet sponzore, donatore koji će omogućiti da to postane nešto tradicionalno, dugoročno, kao što je možda uobičajeno nekim drugim svjetskim zemljama, da se u prosincu, mjesecu darivanja upravo malo više da, kad je pogotovo tako jedan plemeniti cilj. A osim što sigurno omogućujemo djeci da se razvijaju kroz naša dva sveučilišta, veleučilišta, opet sad ću se malo vratiti Crvenom križu, mislim da pri tome možemo učiti mlađe volonterskom radu, donatorstvu i koliko u stvari lijepo kad čovjek čini nešto dobro. Da se vratimo na onu frazu dobro činiti dobro, ali to je stvarno tako i stvarno bi voljeli potaknuti ljude ne samo da daju stipendije, nego da se nauče pomagati i na druge načine. Crveni križ nije samo volonterizam u smislu ribice i pomoći potrebitima i tako dalje, tu su dobrovoljni davaoci krvi, to su naše gerontodomačice, tu je rad sa mladeži Crvenog križa, neizmjerne su mogućnosti Crvenog križa i velike, velike potrebe isto tako, tako da bi voljeli da na ovaj način animiramo mlađe ljude da se uključe u to donatorstvo, da se uključe u volonterizam i rad Crvenog križa. Uh-huh. Mirej, vi najbolje možete prosuditi, budući da ste i poduzetnica, koliko to i samim poduzetnicima, ali ne samo privatnom, već i javno općenito, cijelom sustavu znači imati takvu referencu, sudjelovati u jednoj takvoj akciji, to za firmu, za bilo koji sustav može biti veliki plus. Dakle, ta osviještenost. Sigurno da je i mnoge velike firme, vidite i sami, da se upravo na te načine referiraju, reklamiraju i tako dalje. Da ne spominjemo konkretne sustave, ali sve više se okreću upravo donacijama koje naravno uvijek nastoje potaknuti da usput bude to nekakav intelektualni izazov da se dodjeljuju neke nagrade, a koje imaju završetak ili kraj u nekom donatorstvu. Odlično. Ne preostaje nam nego još jednom, jer moramo stalno ponavljati, dakle pozvati sve naše slušatelje da se mogu pridružiti, da mogu pridonijeti mladim ljudima da evo i oni učine taj prvi korak akademskoj zajednici, prema akademskoj zajednici. Ja mislim da u svakom trenutku u životu možda je neko osjetio da nije baš najzadovoljniji tamo gdje se nalazi. Možda neko nije sretan sa fakultetom koji je završio, sa ne znam, školom, sa učilištem. Možda neko želi promijeniti neke stvari u životu, kao što mi želimo s ovom akcijom Zlatna ribica. I u principu pozivamo apsolutno sve koji bi htjeli na bilo koji način pomoći ili možda posjetiti neke od naših laboratorija. Da nam se pridruže, svakako imat će prilike. Kao što je Mirej rekla, imamo u planu još puno toga.
A većina tih stvari je, naravno, kroz tu neku pozitivnu prizmu vezana uz napredak društva i onome čemu svi težimo, jer ako ne postoji nekakvo međusobno poštovanje i ako ne uvažavate ljude koji su oko vas, onda vrlo teško možete i sami rasti i razvijati se u onom smjeru koji želite. Mm-hmm. Sa druge strane, završit ću možda sa jednom sjajnom izrekom koju sam pročitao nekoliko puta i ostala mi je zapisana onako negdje u nekoj memoriji, a to je da najveći mir koji možete pronaći na vrhu planine, one koji ste donijeli u sebi. Wow. Predivno. A i trebamo znati, odnosno svi slušatelji trebaju znati da su svi mogu biti zlatne ribice. Je li tako? Da. I svi možemo biti zlatne ribice. I sad ste me vratili jedan flashback pred evo 2 godine, kad je bilo ono najgore pandemijsko vrijeme, kako su naši studenti i studentice samostalno se organizirali i u našim laboratorijima kako smo proizvodili u principu i radili ne samo zaštitnu opremu, nego smo isto tako i razvijali puno stvari. Mi smo par tisuća, odnosno naši studenti i studentice su par tisuća komada distribuirali gotovo svakodnevno i sjećam se emocije kada bih susreo recimo studente u ne znam ponoć, jedan ujutro po tom nekom hodniku tamo, bili smo u nekakvom podrumu na sveučilištu i gledao sam taj, ono, sve ono što vi imate u nekakvoj teoriji i tako dalje, sve ono što se radi u tom jednom praktičnom smislu. I onda sam shvatio da sva ta znanja koje imamo, osnovali smo jedan interventni laboratorij tada, čak je snimljen nekakav dokumentarni film u to vrijeme i stvarno smo ponosni jer nekoliko mjeseci i godinu i nešto nakon toga kasnije susrećem ljude koji su dobili neke od tih stvari koje su se tamo proizvodile. Zahvaljujući izvrsnoj suradnji sa općom bolnicom u tom vremenu, evo, od ravnateljice do doktora Fedela, mi smo čak radili nekakvi razvoj tih nekakvih 3D modela i to je bilo jedna stvarno sinergijska stvar kada imate, nažalost, situaciju koja je ono zahtijeva nekakav hitan odgovor. Mm-hmm. Onda se vidi koji ljudi u principu najviše mogu doprinijeti zajednici. To su nešto mlađi ljudi, ali isto tako i nešto stariji ljudi koji možda žele neku promjenu. Znači, nema nekakvog univerzalnog odgovora. I mislim da ako želimo stvarno ovo što smo malo prije spomenuli o sreći društva i tom kapitalu sreće društva, u principu moramo se uvijek pripremati za tako nekakve situacije, jer ćemo samo tako onda moći dati dobar i kvalitetan odgovor. A ova akcija je jedna u nizu tih, kao što ste sami rekli, gradimo to jato zlatnih ribica koje je krenulo ovdje. Trenutno je ta zlatna medalja koju smo dobili kao nagradu jedna od evo, zadnjih, ali i mislim da je to i prva zlatna medalja iz područja inovacija. Sudjelovale, čini mi se, preko 500 timova iz ne znam koliko više zemalja, ali to je jedna od najvećih izložbi inovacije u Nürnbergu koja se održava preko 80 godina, ako se sad sjećam. I to je nešto što je tradicija. Tu istu tradiciju i to sjeme tradicije, evo, ne samo Lorena, ne samo Mirej, ne samo Jasna, ne samo Sven, rade sve ostale ribice i zato radimo to jato. Čestitke na svemu, Mirej. Ja bih se upravo evo sad zahvalila, znači, svim zlatnim ribicama, sadašnjim i budućim, ali prije svega i svim djelatnicima Crvenog križa koji podupiru tu akciju, svima na sveučilištu Jure Dobrila i veleučilištu koji će zajedno sa nama sudjelovati u tome. Ali reći jednu stvar, da nije potrebno uvijek samo novčanu donaciju dati, koja sigurno nama znači, već samo ako proširite vijest o zlatnoj ribici, već ste puno nama pomogli i napravili jednu lijepu stvar. Ako ste to osvijestili, imate želju i potrebu, kad budete mogli pomoći ćete, da li ćete pomoći sa 5 eura, moram se prebaciti na eure, ili više, nije toliko važno, bitna je dobra volja, bitna je želja i kažem, već samo ako ćete nekome reći, gledaj, postoji akcija, možda bismo mogli nešto sudjelovati, možete u firmi, možete i privatno, mi u svakom slučaju od srca zahvaljujemo. Uvijek postoji način na koji ima želje. Hvala vam najljepša na gostovanju i želim vam puno uspjeha i dalje. Hvala. Hvala. Lijep pozdrav. Razvojni kod Tatjane Kaštelani.